Boga, ti se molim, pomiluj me i oprosti mi se grešenja moja hotimična i nehotimična, učinjena riječi u dijelom svjesno i nesvjesno, i udosto me da se neosuđeno pričestim, rečenja i tijela. Amin. Ove godine najjače vaskršnje jaje imala je Slađana Tomić. Takmičarska disciplina za nošenje vaskršnjeg jaja tokašci. Treće mjesto Slaven Cvjetić. Drugo mjesto Tara Vajić. I prvo mjesto Marija Gačić. Sada ćemo da proglasimo pobjednike za najljepši vaskršnji crtež. Treće mjesto, Dražen Borišić.
drugo mjesto pripalo je Mariju Petrović. I ove godine najljepše crta Jelica Bajić. Sada ćemo da proglasimo pobjednike za najljepše vaskršnje jaje. Treće mjesto Jovana Spasović. Drugo mjesto Matej Đurđević. I ove godine najljepši vaskršnje jaje ukrasila Vanja Marković. Sada ćemo da proglasimo pobjednik Potraga za skrivenim jajem. Treće mjesto Anastasija Prudić. Drugo mjesto Marko Ristić. I najbrži ove godine u potrazi za skrivenim jajetom bio je Njegoš Lučić.